Kakva je vijest Evanđelja, zna neko? Radosna vijest. Kako bi to emociju nama ta vijest trebala proizvesti? Znači, dvije su opcije ako mi nemamo radost. Jedna opcija je da nismo čuli dobru vijest, a druga opcija je da je nešto pritišće. Tako da, ja vjerujem da je ovo izvorno stanje Božje, da se Bog uvijek raduje. Znate, ono kad oni pričaju, Bog je ovakav, Bog je onakav, sad će Bog ovo, sad će Bog ovo. Ja vidim da se Bog se raduje, znate to. Zamislite ono, pazite koliko je... Znači, Biblija kad je pisana, to je bilo prije koliko tisuća godina, razumijete? I od onog trenutka koliko je bilo kršćane, koliko ima danas. Ja vjerujem da se danas u svakom trenutku neko nanovo rodi. I cijelo vrijeme je radost zbog toga. Zato što je još jedno dijete došlo kući, još jedno dijete upoznalo oca. I on se stalno raduje, on stalno fešta. Ako mi ne feštamo u svom srcu barem, u svom duhu, znači da nas nešto pritišće. I onda, ako nemaš radost, to nek ti bude jedan, kako bi rekao, onako ovaj... fali mi sad riječ, ali ovaj, kako? Signal neki. Znači, uglavnom ono, znači, odmah alarm se mora upaliti. Zašto nema radosti? U čemu je problem? Znači, ako nema radosti, nešto ne štima. I onda dobro je stat i malo promisliti, vidjeti di ja stojim ako nema radosti, jel' tako? Jer zamislite, pazite, on kaže, čuvaj samog sebe gdje? U ljubavi Božjoj. Moleći se u duhu, znači na temelju svoje presvete vjere. I znači on želi da mi sebe očuvamo u ljubavi. Prvo, da se očuvamo u svjesnosti njegove ljubavi prema nama, to nam je osnova. Znači mi smo biće potrebe, mi smo biće koje prima. Ako mi ne primimo, mi nemamo šta za dat. Ja da ne primim, ja nemam nikom ništa za dat. Znači, to je realnost. Ja uvijek volim, treba biti realan, je li tako? Nemam ja otkud šta izvaditi van. Znate, ko Giga Moravac kad izvadi one džepove, kaže, nema ono. Takvi smo mi bez Boga. Nema ono. Jednostavno, to je tako. Okay. Ali isto tako trebamo biti svjesni te ljubavi prema drugima. Jer istom tom ljubavlju kojom Bog ljubi tebe, ljubi i tvog bližnjega. I ako tu nešto ne štima, to se treba poravnati, to se treba počistiti. To kamenje treba ići van. Jer to sprječava da Bog može raditi u nama i to blokira u našim emocijama, to blokira u našem srcu, to blokira u našem umu. Čak i ako tome pustimo da to predugo traje, to jednostavno kaže, mogu biti otpušteni mučitelji. Ne zna đavo šta ti misliš, ali čuješ šta govoriš. Čuješ šta govoriš? Danas ćemo govoriti o jeziku. Jezik treba biti sredstvo blagoslivljanja, ne sredstvo proklinjanja. To je jednostavno tako. To je jednostavno tako. Mi trebamo vrlo, vrlo, vrlo paziti na to. I okej, možda nekad je ono dosada, ono, dosadno. Pa onda nema šta, pa onda ajmo ću pročešljati. Ono, susjedstvo. Kako kaže u Ateni, ne znam sad točno gdje, u dijelima negdje izvijestaj, kaže da su svi Atenjani i sve pridušlice, kaže, po cijeli dan ne rade apsolutno ništa drugo, nego samo pričaju o tome šta ima novo. I zamislite sad, znači koja je to ekipa, koja je to bila atmosfera, to je samo trkeljanje, ono, znači ogovaranje, znači jesi vidio šta ovo, šta mu ovo, šta ovo, šta, znači to je jednostavno jako loše, ali što je jako zanimljivo, to je poglavarstvo. To je poglavarstvo, jer kaže, ne samo Atenjani, nego i svi pridošlice. Znači, ti dođeš i to te poklopi. Ti ne možeš. A mi kao kršćani, mi bi trebali funkcionirati u drugačijem duhu, jel' tako? Znači, ne u duhu ovog svijeta, ne pod teritorijalnim poglavarstvom, nego mi bi trebali donositi kulturu kraljevstva, to jest mijenjati kulturu ovog svijeta. A ne da ona nas mijenja i reći, ah, to je tako, nego da mi nju mijenjamo, okej? Okay? Amen. Tako da, eto, to je toliko. Znači, ono, kaže da nas on može postaviti kakve pred njim razdragane. I ako nisi razdragan pred njime, negdje je problem. Nešto ne štima. Pa zapitaj se, zašto? Zašto? Znači, jer pazi, ono, zamisli sad on neko koji je trebao ići na giljotinu i neko je platio za njega. Pa čovječe, taj se veseli, ono, ne pita ni zašto, ni kako. Daj samo, briši odavde da se niko ne bi predomislio. I to je radosna vijest. I mi, a ne samo to, da smo spašeni od vječne propasti i prokletstva, nego to da je Bog sve u Kristu nam dao. Znači, apsolutno sve. I on se neće predomisliti.
Šta god mi mislili. Zato što evanđelje nije trenutačna stvar. Evanđelje se ne mjeri od mog shvaćanja, od trenutka kad sam ja čuo za evanđelje, od trenutka kad ja sam proučavao ili nisam proučavao, nego Bog radi na evanđelju kroz cijelu našu povijest. On cijelo vrijeme radi na tome da djeca koja su izgubljena, da se vrate njemu nazad. Ok? Aleluja. Jel zna neko koja je tema za današnju poruku? Vjera koja postiže. Prošla je bila, ovo je treća u nizu, znači prošla je bila vjera koja dolazi. I sad kako vjera dolazi? Znate to? Vjera dolazi od slušanja. Ali ja sam baš sam postavio sam ovako, znači vjera ne da dolazi samo slušanjem u naša srca, nego vjera treba doći na teritoriji. Znači ovo je teritoriji straha, teritoriji religije, teritoriji ono mrtvila. I na to mjesto treba doći, znači, vjera koja mijenja ambijent. Jednostavno, vjerujte ovo, puno je lakše živjeti sa ljudima koji imaju vjere, nego sa ljudima koji nemaju vjere. Ovi koji imaju vjere su radosni, ono, protočni, prozračni, nekako s njima ide. I to je puno lakše, ono, sve ide nekako, sve ide, Bog radi, Bog se veseli, ono, mi se veselimo, puno lakše nego s ovima koji nemaju vjere. To je ono, ne možeš to pomaknuti, to možeš samo tješiti. Pa da, dokle više da tješim, ono, da pričam. A ne možeš utješiti. Pa ne možeš utješiti, tako je. Nema utješiti, jer nama treba ono što je ovaj, u Izaiji 61 piše, kaže, vjenac umjesto pepela. Nema utjehe ako sam ja cijelo vrijeme u porazu. Ako sam ja cijelo vrijeme dole, ako stalno sam gubitnik, to nema, ko će to utješiti? Meni treba pobjeda, ja hoću pobjedu. Jel ti hoćeš pobjedu? Pa reci ja hoću pobjedu, ti moraš uzeti taj jedan stav u svom srcu. Bože, ja hoću pobjedu svom životu, meni treba proboj, ja hoću proboj. Ja hoću proboj. Amen. To je stav, amen, to je to, i to je moj stav. I ja ne odstupam od toga, znači ne smiješ odstupati od toga. Kad ti to postane standard, i kad to zagriziš i ne puštaš i tom nepokolebljivom vjerom se držiš toga, oslonjen na njega, ne na okolnosti, nego na njega, jednostavno ti ćeš vidjeti jednu stvar. Stvari idu i stvari se šta? Dešavaju. Stvari se jednostavno dešavaju, jer Bog radi. Kužite, puno puta mi čekamo na Boga. Ne, On čeka na nas. Kužite, on radi na tome, ne bi li on maknuo iz naših srca to kamenje, to trnje, ta kriva shvaćanja, taj ponos, ono, to je teritorijalno poglavarstvo ovdje, da on to makne, da bi uopće mogao doći do nas i da nas onda pokrene, da možemo jednostavno kao orao samo letiti na tom vjetru, prepustiti se i samo ide. Nema to, nismo kokoši. Kokoš, znate, on pokušava, ubije se ono od ne znam nija čega i napravi ono 10 metara i gotovo. Nema tu, to nije zabavno. Mi nismo kokoši, mi smo zamišljeni da budemo kao orlovi. Amen. Jel amen? Amen. To ti je standard, da letiš na duhu, jednostavno ono, bez muke. Jer blagoslov bogaćuje i ne prati ga muka. Ako ima muke, pa stani i pita se, otkud ta muka? Otkud ta muka? Ono? Nekad se moramo vratiti u abecedu, ono. Vrati se u kršćansku abecedu. Razumijete? Puno puta bi ljudi, ne znam kakve uzvišene, ja bi ovo, ili znamo. Ne, prijatelju, ono, ako ne znaš abecedu, ne možeš se ni potpisati, ništa ne možeš. Ono. Okej, vjera koja postiže. Znači, bila vjera koja dolazi, a ovo je vjera koja postiže. Znači, tekst iz tog ovaj je iz Rimljana 10, također. Znači, Rimljani 10.8 kaže, nego što kaže? Blizu ti je riječ, u ustima tvojim i u srcu tvome. I kaže, koja je to riječ? Kaže, to je riječ vjere koju mi propovjedamo. I sad mnogim ljudima jako ide na živce taj kako to je čak bio pokret, word of faith, riječ vjere. Ali to je dio pisma. Ne možeš ti pismo izostaviti jer se tebi nešto ne sviđa. Možda ako ti se ne sviđa imaš utvrdu u glavi. Možda ti je neprijatelj posadio određene stavove koje ne bi trebao. Jer pazi, ovo je ko rekao, apostol Pavao, čovjek koji je itekako imao ploda. Kaže, to je riječ vjere koju mi propovjedamo. Znači, u tvome srcu i u tvojim ustima. Jer u biti u konačnici mi uvijek govorimo ono što nam je na srcu. Jer znamo to? Znači ono, ajme kuku, lele, to mi uvijek, zašto? Jer nam je to trenutačno u srcu i onda se mi trebamo, ono, stani malo, promijeni sadržaj svog srca i to je moguće. Kako? Slušanjem. Zamisli ono, opereš sam sebi mozak. Ono, haleluja. Tako je, da.
I postaviš standard da ne odstupaš od toga. Kaže, blizu ti je riječ u ustima tvojim i u srcu tvome. Kaže, to je riječ vjere koju mi propovedamo. Kaže, ako ustima ispovjedamo da je Isus gospodin i srcem vjerujemo da ga je Bog uskrisio od mrtvih, bit ćemo spašeni. I sad pazite ovo, kaže, vjera srca postiže pravednost. Vjera srca postiže pravednost. Znači, pravednost se ne postiže djelima. Ne postiže se sad, ne znam, ko će ići do Sinja ili ko će ići u Međugorje, pa će tako umilostiviti Boga, a zapravo ide na janjetinu. A Bog sve vidi, taj motiv vidi, ono, prijatelj, ideš gore i ti kao ono, patiš se pješke, ideš do gore, a zapravo planiraš gore pojest kil pečena. A pravednost se prima vjerom, aleluja. Ne moraš ni otići gore, sjedi tu, pojedi ćevap i pravedan si, ovaj, ako vjeruješ, haleluja. Moramo se malo razveseliti, ljudi. A ne, mislim, mogu ja i turobno ako hoćete, ali sam zaključio da to nema smisla. Ovaj. Nema mi to smisla, ok? Dakle, vjera srca postiže pravednost. I sad pazite, mnogi čak i na tome samo ostanu. Nažalost. Zato što ne žele, jer im je neko izgovorio, jer im je neko rekao, ili se možda čak i srame. Jer kaže, u Rimljanima 1.16 kaže, evanđelje je sila Božja na spasenje svakom koji vjeruje. Kaže, ja se ne sramim evanđelja. A mi se puno puta sramimo, ali pazite ovo. Znači, vjera srca postiže pravednost, a priznanje usta postiže spasenje. I sad ta riječ spasenje, ono što je kod nas puno puta su ti pojmovi pobrkani. Mi mislimo da zapravo, ne znam, mi trebamo biti spašeni. Ali mi smo, i ti ili jesi spašen ili nisi. Tvoj duh ili je učinjen novim, savršenim, pravednim ili nije. To je točka. Nećeš ti postati nešto, nego ti jednostavno si spašen ako jesi, ok? A znači ono što ovdje ta riječ znači, ta soterija, znači ovako oslobođenje, zdravlje, spasenje, izbavljenje, zaštita ili ti ne znam ona riječ, znači kad je veliki svećenik izlazio iz svetinje nad svetinjama i kad je izgovorio blagoslov, nek ti da mir, nek ti da šalom, znači cjelovitost u svakom području tvog života. Ništa slomljeno, ništa ne nedostaje. Sva providnost. I to je ta riječ spasenje. To je ta riječ. Koja se postiže kako? Priznanjem usta. I sad ovdje jako interesantno ima to priznanje. Ili ti ispovjedanje na drugom mjestu. Ovaj, to je grčka riječ homologeo ili homologija. Znači, to se sastoji od dvije. Homo jednako i logija, znači ista riječ. Znači, koju mi onda riječ trebamo izgovoriti? Mi trebamo izgovoriti na naša usta istu riječ koju Bog govori. Jer inače sam ja taj koji sprječava blagoslov u svom životu. Jer je Bog oslobodio blagoslov. Bog je u Kristu pomirio svijet sa sobom. I oslobodio je taj blagoslov i on je tu. I on ga nije povukao, niti će ga povući, kao što neki misle. Sad ono, ne znam šta, sezona ljeta, Sodoma, Gomora i sad Bog više nije. Bog će povući. Neće Bog povući blagoslov. Ali mi smo ti koji, da li mi oslobađamo taj blagoslov? Da li mi dopuštamo da riječ Božja čupa to kamenje van iz nas? Da li mi to dopuštamo da jednostavno se mi mijenjamo? Jer pazite, ovaj, to je tvrda hrana. Jer govor o vjeri, riječ vjere je tvrda hrana. A duševnost i stalno to ono pokušaj da se Boga umilostivi i traženje tih nekih, ono, gledaš kakve stavove imaš i kakve ove stvari imaš, kakve one stvari imaš. To je onako, hajmo reći, plemenito. Ali ja sam se time presto baviti. Razumijete? Zašto? Ja se jednostavno prepustim se Bogu. Ja sam tvoj. Ja sam tvoj. Ako ima u meni bilo kakvo htjenje ili djelovanje koje nije od tebe, ti ga makni. I stavi u mene htjenje i djelovanje da ti se želim svidjeti. I on to radi. Kako se to zove? To se zove razmjena. Taj razmijenjeni život. I mi se moramo naučiti funkcionirati u toj razmjeni. Ono, da brzo to izmjenjujemo. Znači, ta Izaija 61, znači, kaže, to je jedna, jako bi ja bih to rekao, kao kršćanska svakodnevna disciplina. Gdje mi trebamo doći i primiti tu milost, razmijeniti to naše smeće za njegovu milost. Jer ako mi to ne napravimo, znači mene ni ne zanima od čega on mene sve oslobodio.
Briga me, ono, jer me razumijete? Mene to ne zanima, ono, ja ne kopam po tom, je li to grijeh od dede, čukun dede, od ovog ili od onog, ma briga mene, ona. To mene ne zanima uopće, mene zanima on. A on nek se bavi mojom slobodom, jer on je spasitelj, on je osloboditelj. Amen. Ja sam korisnik evanđelja. Aleluja. I dokle god to ne priznaš, možda ni, to imaš lažnu poniznost. Mi smo korisnici. Zamisli ovo, Bog je dao sunce. Znači, mi bez sunca ne možemo, znači nas nema. Nema nas. Da nam je malo bliže ili malo dalje, nema nas. I ovako, u sekundi. Znači, mi ovisimo o njemu. Znači, i to je borba, ta borba da mi uđemo u taj počinak, da se mi njemu šta prepustimo, da se mi prepustimo njemu i da kažemo evo me, s lakoćom evo me. Ali dokle god ja imam neku svoju snagu, svoju mišicu, oslanjam se na sebe, oslanjam se na svoje iskustvo, svoje znanje, ali to jednostavno ne prolazi. To naprosto ne prolazi. Ne može proći. Jer je to, kaže, sva naša pravednost je pred Bogom šta? Ko prljave krpe. To je za njega, ono, bolje je biti, mislim, pod navodnike. Ali kad gledamo, recimo, neke ljude u Bibliji i Isusovo tretiranje sa njima, on je sa samopravednicima i licemjerima imao vrlo jedan oštar razgovor. Dok sa ovim koji su bili, on došao i rekao, smiluj se meni grešniku. A zamislite ovaj drugi što je molio, koja je to? Hvala ti Bože što nisam kao ovaj. Ja se to ne mogu zamisliti. Koji je to mentalitet bio? Ono. Hvala ti što nisam kao ovaj ovdje. Ja postim, ja. Ali čim si ti u ja? Tu Boga nema. Ti ne vidiš Boga. Razumijem? Čak i čime god da se ti baviš. Ako se baviš s ovim svojim grijehom, ako se baviš svojim uspjesima, čime god, ti trebaš postati. Svrha odnosa sa Bogom je da smo mi nesvjesni sebe. To je na engleskom bolje zvuči, just being. Naprosto jesi. Ono, i ti samo ploviš u njemu. I mi se trebamo prepustiti. Razumijemo to? To je radosna vijest. I tome trebamo ići. I tome nam riječ Božja i prisutnost Božja služi. Znači, svakodnevno mi trebamo to primati, to moje, naše smeće. Šta ja znam, nisam sanju, jel me ovaj zvračario, nije me zvračario, jel mi došao đavo od susjeda, nije došao, jel me ovaj ogovarao, pa koga briga, ono, koga briga, ja se diću jutro, evo me gospodine, makni to šta god da je, ono. Šta god da je, ako ti želiš da ja nešto molim, onda mi objasni i reci mi, ja ću točno to izmoliti. Ok? Znači ono, taj teret, tu brigu njemu prepustiti, njemu se dati, opustiti se u njemu. I tada mi, kao zadovoljni kršćani, svjetlog obraza, možda možemo biti nekom interesantni. Kako ću biti interesantan, ono, narogušen, natmuren, ono, nikakav, ovakav i onakav. Mislim, ok, ako je to faza, ali to nije, ono, uzvišeno. Ok? Ima jedan ovaj, izvještaj, znači tamo kad je, kaže da je zakon je slika budućih dobara. Znači, mi vidimo tamo u ponovljenom zakonu, sad da ne tražim tu, malo sam ispreskakao neke stvari, kaže da se trebalo ići van tabora obavljati nuždu, to jest iznosi tu svoju nečist. I moraš uzeti tu sa sobom lopaticu, ašov, što se kaže ono, i jednostavno tamo to zakopati. A ta lopata ima u sebi tav, ima u sebi križ, znači jednostavno mi trebamo doći svakodnevno predati to naše smeće. Naša, ne znam, šta već, tugovanja, zamjeranja, ogovaranja, kritiziranja, nezadovoljstva, frustracije, očekivanja, ispunjena, neispunjena, realna, nerealna, ovakva, onakva, jednostavno predat to njemu i primit tu milost, da bi mogli imati onda umjesto tog pepela, da bi mogli imati vijenac. Jer vijenac dobiva ko? Pobjednik. I mi želimo biti pobjednici, jel tako? I Bog želi da ti budeš pobjednik. Ne da si u sramoti, nego da si u slavi. Da si ti možeš ponositi, što kaže Rimljan Pečka. Mi se ponosimo tom nadom. Zamisli ono, tako što trebaš se ponositi. Ne, sad ti ono sramoti, ja sam kršćanin. Ne, ono, ja sam kršćanin, čovječe, ono.
ono. Mislim, danas, pazite sad ovo, mi kao da živimo nekim drugim vremenima, mi ne razumijemo da ti danas svoje, kako bi rekao, tu svoju duhovnost možeš komotno izjašnjavati kako god hoćeš. Nema više pendreka koji će te u stanici istandrčiti i promijenit će ti mišljenje. Danas je sve otvoreno, a mi se i dalje sramimo. Zašto se sramiš, čovječe? Čega se ti to sramiš? Ako sjajiš, ako si ti zadovoljan, pa ti se nemaš čega sramiti. Ok? Aleluja. A... Svijet se treba sramiti. Eto, vidiš. Ne srame se oni. Aleluja. Ali hvala Bogu da živimo u godini milosti Gospodnje, gdje On radi na tome da svu djecu vrati sebi. Što živimo u vremenu velike žetve, hvala ti Gospodine, samo trebamo, i taj nam se dio, ono iz Ivana 4, kaže, pogledajte, polja su bijela, žetva je spremna. To je pitanje, mi samo da li to vidimo ili mi to ne vidimo. No dobro, ajmo ovaj u temu, kaže ovako, sad ja sam tu stavio, ima dva izvještaja, jednog sam napisao, najgori izvještaj po meni, na koji sam mogao naći, ono biblijski, ono i najbolji izvještaj. I mi želimo od tog najgoreg, želimo doći do najboljeg, jel' tako? Ako želimo. Evo, i sad pazite ovo. Znači, po meni, najgori izvještaj. Ja to jednostavno ne mogu shvatiti. Kaže, Isus uđe u hram i kaže, dok je naučavao, pristupiše mu glavari svećenički i starješine narodne, te ga opitaše, kojom vlašću ti to činiš? Ko je tebi dao tu vlast? Isus im odgovori, ja ću vas jedno pitati. On je imao riječ mudrosti ovdje. Znao je kako treba sa takvim ljudima funkcionirati. Kaže, ako mi na to odgovorite, ja ću vama kazati kojom vlašću ovom činim. Krštenje Ivanovo, odakle je bilo? Od neba ili od ljudi? Sad pazite ovo, a oni stadoše umovati. Zamislite to. Oni stadoše umovati. I to umovanje je puno puta i nekad i mi znamo biti u tome. I dio kršćanstva je u tom umovanju. Po meni, šta je umovanje? Umovanje je po meni bezbožnost. Ne uračunavanje Boga u bilo koju situaciju u kojoj se ti nalaziš. Nego imaš, vidiš oko sebe ono što vidiš, tvojih pet čula, tvoja iskustva, tvoje sposobnosti, tvoje znanje, i to su svi tvoji resursi. Ti od toga dalje ne vidiš. Ne možeš vidjeti. I onda si šta? Osuđen si na umovanje, na rezoniranje, na razum. I to je totalni, totalni promašaj. Znači, oni su tu, kaže, oni stadoše umovati. Umovati. Znači, oni su znali da ne mogu oni bilo što njemu reći. Pa se sad ovo kaže, oni sad kaže, ako kažemo od neba, onda će biti, zašto mu nismo povjerovali? A kažemo od ljudi, strah nas je mnoštva. Svi Ivana smatraju problem. Znači, oni su tu ušli i u politiziranje. Kršćanstvo je jednostavnost. Kaže, bojim se za vas, da vas zmija nije prevarila i odvojila od Kristu dužne iskrenosti i jednostavnosti i čistoće. Puno puta ne znam kakve uzvišene stvari želimo, a fali nam ovo, jednostavnost. Nema politiziranja. Šta politiziraš? Kome? Čemu? Pa ti si tu di jesi, Bog te vidi, tu di jesi. Možda ti sam sebe ne vidiš di si, ali tu si di jesi. I što prije, ali to je to. Znači, mi što prije saznamo gdje smo mi, to nam prije Bog može pomoći. I to prije se mi možemo, dokle god, inače ja sam sebe zavaravam. Ja mislim da sam ja negdje, da sam ja nešto, da zovu, a zapravo ono. Ja bih ovako rekao, prava poniznost je realnost. Samo dođi u realnost i to je to. I sve će ti biti jasno. Aleluja. Ajmo sad najbolji izvještaj. Ima sigurno nekih između, ali ovo ja želim da od ovog stanja, gdje smo možda mnogi i bili, jer pazite, znači čak i kaže tamo, znači Grci traže mudrost, Židovi traže znakove. Ima neka ta slatkoća u toj mudrosti, da ti to znaš, da ti to možeš opisati, objasniti, da možeš ovo, ali to jednostavno kaže, križ je Božja sila i Božja mudrost. Ako trebaš mudrost, traži ju di? U križu ju traži, jer bez toga nema. Jednostavno, bez toga nema, to nije mudrost, to je filozofija. I sad, ako ti želiš filozofirat, filozofija ljubav prema mudrosti, ti želiš filozofirat, ti voliš
sudjelovati u nekakvim uzvišenim razgovorima, ali mogu li ti razgovori promijeniti tvoje srce? Mogu li osloboditi tvoj život? Mogu li ti donijeti proboj? To je pitanje. I mi to moramo shvatiti. Čime ćemo se mi zadovoljiti? Gdje mi sebe vidimo? Kako mi sebe vidimo? Šta mi o sebi mislimo? I šta mi o Bogu mislimo? Da li uopće se mi pitamo šta Bog o našem shvaćanju misli? Ko uopće smije to reći? Aleluja. Najbolji izvještaj, Luka 5.15. Kaže, glas o njemu sve se više širio. I silan svijet je grnuo k njemu da ga sluša i da ozdravi od svojih bolesti. Kaže, a on se sklanjao na samotna mjesta da moli. I kaže, jednog dana je on naučavao i sjeđahu onda farizeji, učitelji zakona, koji bijahu došli iz svih galilejskih i judejskih sela i Jeruzalema. Sad pazite ovo. A sila gospodnja ga je nukala, ili u jednom drugom prijevodu kaže, gonila da iscijeljuje. Zamisli dokle je to došlo. On je bio toliko u duhu. On je toliko bio ono, što se kaže, drugog svijeta, da je jednostavno sila Božja mogla kroz njega teći. I mi do tog želimo doći. Jer pazite, kraljevstvo Božje nije u riječi, nego u sili. I sam apostol Pavao šta je rekao? Kad dođe, ja ću vidjeti ne šta oni govore. Mnogi mogu lijepo pričati, nego ono šta mogu. Možeš li ti svojom duhovnošću pomaknuti ovu propovjedaonu ili ne možeš? Možeš li ti, kaže, život se očitovao, mi smo ga vidjeli, možeš li ti proizvesti život? Ako ti ne možeš proizvesti život, to je možda filozofija. Ili možda negdje nešto se trebaš vratiti nazad i shvatiti šta nedostaje. Gdje nedostaje? Što fali? Zašto nema protoka tog Božjeg života? Jer ipak u Božjoj riječi kaže da je i život i energija. Znači, zoe i dunamis. Znači, Božja vrsta života i Božja vrsta sile. U riječi Božje. Ali da li je ona tu? Ja ju imam spremljeno, pohranjeno. Ona je za mene jedna interesantna povijesna činjenica, informacija ili doktrina koju sam ja sažvako iz 3-4 knjige. Ili ne znam čega. Ili je to riječ koja je u meni šta? Tijelom postala. Da li je to u meni ta živa riječ? Da li sam ja onda hodajuća poslanica? Živa riječ. Kad dođem, ja donesem tu život. To Bog želi za svakoga od nas. I mi to želimo, je li tako? Mi bi ka tome trebali ići. Od tog umovanja do toga da sila kroz nas teče. Jer ako ne teče, mi se moramo pitati zašto ne teče. Znači, ja sam taj, evo ga, ovo je navodno, kako se zove, Alan Vincent, zadnju put propovjedao s ove propovjedaonice. Ja se sjećam njegovog učenja. Znači, da li si ti protočnik ili si blokator? Da li si ti bakar ili si guma? Znači, da li si provodnik Božje slave ili si blokator Božje slave? Razumijemo to? Znači, to je činjenica takva kakva je. Ne možemo mi pobjeći od nje. Znači, mi se trebamo pitati samo da li ću ja dovoljno se dati Bogu u proces, poniziti se, prepoznati svoje realno stanje i onda pustiti njemu da to počne ići. Ili reći, čuješ, evo Bože, ne znam. Ali Bog je Bog uskrsnuća. Bog je Bog uskrsnuća prve ljubavi. Bog je Bog uskrsnuća svakog područja našeg života. Znači ono, ko što je onaj tamo, kad su oni imali glad, kaže ono, sutra u ovo vrijeme će biti cijena, promijenit će se sve. Sve će se promijeniti. Bog može sve promijeniti u jednom trenutku. U jednom trenutku se stvari mogu promijeniti. Mi se trebamo otvoriti, jer on, njemu je sve moguće. Jel vjerujemo to? Znači, Bogu je sve moguće. Mi se trebamo podsjetiti. Napiši si na ogledalo, Bogu je sve moguće. I kome je još sve moguće? Onom koji vjeruje, tako je, Dragana. Onom koji vjeruje. Znači, kako ću ja trebam dopustiti da ta vjera dođe u mene. I onda trebam tu riječ šta? Govorit. To je vrlo važno. Nama je to teško, ali to je ponos kad mi to ne vjerujemo. To je utvrda u našim umovima. Pazite sad ovo, ja sam napisao ovdje definicija hereze. Puno puta mi želimo se, ne znam, maknuti od hereze, prozvati herezu ili šta već, ali evo Isusova definicija hereze. Isto je govori ovima što vole umovat. Matej 22.29, koga zanima, kaže, odgovori im Isus, vi ste u zabludi,
Zašto? Jer vi ne razumijete ni pismo, ni silu Božje. Zamisli. Znači, šta je zabluda? Ne razumjeti pismo i ne razumjeti silu Božju. Ne poznavati silu Božju. Jer onda mi, zašto je to zapravo, zašto je to zabluda? Jer mi onda funkcioniramo zapravo bezbožno. Ili ti bez Boga. Znači, ne uračunavamo Božju voljnost, Božju silu, Božje htjenje u tu određenu situaciju. Mi je sagledavamo bezbožno. I mi smo zapravo u zabludi. Zašto? Jer je Bog dao mogućnost, ključeve da riješiš tu situaciju uračunavajući njega ili ti pobožno. To je vrlo jednostavno. To je ono što je pobožnost, što je bezbožnost. Vrlo je to jednostavno. Ono. Vidiš li ti to ili ti to ne vidiš, ok? Kaže, Isus iđe s njima, zaostavi se na ravnici. Kaže, silno mnoštvo njegovih učenika i silno mnoštvo naroda iz cijele Judeje, Jeruzalema i primorja Tirskog i Sidonskog nagrnuše da ga slušaju i da ozdrave od svojih bolesti. Znači, ako mi želimo rezultat, vrlo je to jednostavno. Kad se život krene očitovat, imat ćeš iste sekunde. Gro ljudi koji će htjeti slobodu, gro ljudi koji će htjeti isciljenje. I odmah će ti se pojaviti neki novinar koji će to htjeti snimiti, njega će to zanimat. Znači, to je, ne trebaš ti ni... Kakva evangelizacija? Ono? Sila Božja je evangelizacija sama za sebe. Znači, to je reklama sama za sebe. Sama za sebe. I kaže, nagrniše da ga slušaju i ozdrave od svojih bolesti. Kaže, ozdravljali su oni koji su mučili nečisti duhovi. Kaže, i svoje mnoštvo tražilo da ga se dotakne. Zašto? Jer je iz njega izlazila sila. I mi želimo doći do toga da ta riječ Božja u nama proizvede silu. Da mi postanemo protočni kanal. Da jednostavno to kroz nas djeluje. Ok? Mi to želimo. Jel' tako da mi to želimo? Mi se, ono, haleluja. Kaže, iz njega izlazila sila i sve je ozdravljala. Meni je to, kažem, meni je to najbolji izvještaj. Znači, mi želimo doći do toga. Ne 10 koraka do ovog, 7 koraka do ovog, 6 koraka do ovog, pokaj se do Seta, pokaj se do Adama, pokaj se do ovog, pokaj se do onog. Šta ja znam šta je on radio, radio, nije radio, jel trebao raditi? Ja kažem, šta me briga šta je ovaj radio? Ono, mene zanima, ja hoću biti slobodan. I to je to. I ja sam slobodan. Koga sin oslobodi, taj je slobodan. I sad moje je samo pitanje koliko ću ja cijeniti svoju slobodu. Da li ću ja tu slobodu onda kasnije prodati ili ne? Znači, mi ako cijenimo našu slobodu, slobodu našeg uma, slobodu našeg srca, slobodu naše volje čak, ako mi to cijenimo, mi ćemo ostati slobodni. Jer u konačnici slobodan ostaje samo onaj tko želi ostati slobodan. Onaj ko, ako ne želiš i ne vrednuješ to iznad svega, ćeš se opet vratiti nazad. Vratit ćeš se u isto tješenje, u iste priče, u iste stvari, u iste navike, u iste krugove, u iste... Jednostavno, to ti je tako. Ok, kaže, on podigne oči prema učenicima i govoreše, kaže, blago vama sirovasi, jer vaše je kraljevstvo Božje. Kaže, blago vama koji sada gladujete, vi ćete se nasitit, blago vama koji sada plaćete, vi ćete se smijat. Ja sam napisao, glad za Bogom je uvjet rasta. Znači, ako mi nemamo tu jednu glad u nama i žeđ do plaća, znači ono, tu vidim jedno, oko mene vidim drugo. I moraš doći do toga da ono, da ti dođe teško. Ono, ne, mi ovo, teško mi je, želim to vidjeti, želim da djeluje kod mene. I kreneš to vrednovat, kreneš to cijeniti, to ti postane prioritet, to ti postane fokus, sve druge stvari se miču. I da vidiš kako ćeš brzo doći do željenih rezultata. Amen. Aleluja, tako je. Naricanje u ples. Aleluja. 2. Korinčanima 10.13 kaže, iako živimo u tijelu, mi ne vojujemo po tijelu. Kaže, oružje našeg vojevanja nije tjelesno, nego je ono božanski jako za rušenje utvrda. I nama je potrebno nekad da nam se sruše utvrde u našim umovima. Da jednostavno, da te utvrde... Ti stavovi koji su, to iskustveno znanje koje je bilo isporučeno odakle god,
ne znam, sve jedno odakle, ali Božja riječ i Božja sila može to srušiti. I jednostavno ti možeš postati protočan za to, ok? Kaže, mi obaramo mudrovanja. Pazi, mudrovanja i svaku oholost koja se podiže protiv spoznaje Boga i zarobljavamo svaki um na pokornost Kristu. Znači, te utvrde trebaju biti slomljene. I jednostavno, u našem umu treba biti ono što je, kako kaže, sve što je dično, hvale vrijedno, to neka bude sadržaj vaših misli. Ono što je Isus napravio, time se ispunjavaj. Kasnije ćemo tamo pročitati, kaže ono, ovaj kaže, razmišljaj o tome dan i noć, govori sam sebi, stavi si ispred očiju, zapiši si ovdje na čelo, govori svoj djeci kad putuješ, govori kad sjedaš, nemoj se sramiti evanđelja, cijelo vrijeme, ok? I kaže, spremni smo kazniti svaku nepokornost, čim bude savršena vaša pokornost. I sad ovdje, mislim da je to Mila nedavno stavila, jako je to interesantno, zašto bi on kaznio nekoga kad postane savršen u pokornosti? Čemu kažnjavati nepokornost kad si postao savršen u pokornost? Znači ono, čemu sad se čovjek pokaja, šta ćemo kažnjavati? Ali zapravo o čem se radi? Ja to ovako vidim, znači da bi mogao ući u puninu blagoslova, moraš se negdje podložiti, moraš se poniziti, moraš shvatiti, ući u realnost. I jednostavno će ti se oči otvoriti i tada će. On kaže, ja imam vlast, apostol Pavao govori, i za rušenje, ali i za izgradnju. I tada ta milost koja je tu prisutna, ali ako se ti njoj protiviš, ako imaš svoj film, imaš svoju ideju, kako bi to trebalo biti, onda ti zapravo, ti si sebe izmaknuo ispod te milosti. I ona je tu, ali ti nisi tu. Ali kad se ti upokojiš i ne ideš za stvarima iznad svoje glave i prestaneš misliti o sebi, ne znam šta, nego jednostavno se upokojiš. I tada odjednom ta milost koja može izgraditi, kaže, samo fljus dođe na tebe bez muke, iste sekunde. I mi to želimo. Jel' tako? Da ta apostolska milost dođe da nas oživi. Što je mene jedan čovjek pričao, kaže, džaba ti aparatići, imaš ono 100 aparatića, ali nemaš struje. Ono, možeš imati doma fen, možeš imati doma kuhalo za ovo aparat, za kao frižider, pečnicu. A ako nema struje, ako nema sile, pa to je ono ništa. Znači, ono, šta je to? Ono, šupa. Razumijemo to? I to je nekad, pazite, kad se crkva gradi, to nije jednostavno. Kaže, dopustite da vas se kao živo kamenje ugradi u hram. I sad to dopustiti podrazumijeva da nešto u nama se opire. Znači, nešto se u nama opire. Pazite, mi smo u duhu jedno. 100%. I savršeni jedno. No, međutim, naša duševnost, naša iskustva, naša tjelesnost malo tu smeta. I realno, ako pričamo, znači, ono, nije da sam ja neki kamenoklesar, ali evo, vidio sam na Braču kako to izgleda, ali da bi ti ono sastavio tamo, neke stvari moraju tk, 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 moraju otići. Da bi te Bog ugradio, da bi ti onda bio to što trebaš biti. Ili ako ćeš ti reći, ma ne, ja sam ovako već godinama, ja ću ovako i to je tako. Ne, a onda si stari, ideš svojim putem. Ali to nije Bog to tako zamislio. Mi trebamo dopustiti da Bog makne viškove. Stare milosti, stara shvaćanja. To je voda koja je protekla. Hvala Bogu na Alana Vincenta, ali njega nema. Razumimo to, taj pokret je negdje drugdje. Sad imamo neki novi pokret. I mi trebamo ispratiti ono što Bog radi sada. Jer je Bog sada, ali sad je nešto novo. I sad mi trebamo ispratiti. Ako hoćemo. Ako nećemo, isto moramo malo biti realni samima sobom i reći, ma mi nećemo zapravo. Pa onda reci šta hoćeš. I to je to. Tako to ide. Ili, znači, isto tako, znači, iako je to individualno, ali je za crkvu. Kaže u Jeremiji 18. Kaže da je on, kaže, ja sam kao lončara, vi ste kao glina. I on kaže, ne mogu li ja tako sa vama, dome Izraelov? Ne mogu li ja tako? Znači, šta on? On je stalno oblikovao. I on nas oblikuje. Kad se crkva izgrađuje, on nas oblikuje u jednu posudu koja drži slavu Božju. I mi smo onda stup i podloga istine. I kad ljudi dođu, oni su izloženi mnoštvu istina koje su... Moje tijelo je mnoštvo organa i bez nijednog ne može funkcionirati. I nijedno nije veće. Ne možemo reći sad, šta mi je ono, znači, da li mi je srce važnije od jetre?
Ili da li mi je, ne znam, razumijem, sve to je potrebno. I Bog želi nas povezati. I tu naravno da postoji jedan period gdje treba da se to sve posloži. No međutim, mi se trebamo prestati opirati. Mi se trebamo prestati opirati, nego se trebamo njemu dati. A najlakše ćemo se dati ako ćemo redovito dolaziti na tu razmjenu. Da to moje smeće, to moje kamenje, taj moj ponos, ta moja ideja kako stvari trebaju biti, te moje slabosti, te moje rane, ti moji zaključci, da to njemu predam i da on to makne. Ne moram ja ni znati šta je sve maknuo. Nekom to makne. Ali ja tada sam kompatibilan za suživot sa ljudima. Čak nam je i za to potrebna milost. Aleluja. Aleluja. Razumijemo to. Kaže, dopusti. Znači, puno je lakše kad smo mi svi u ambijentu vjere, u ozračju vjere, kada smo mi u ozračju milosti, u ozračju te svemoći Božje, kad sve ide ko kroz putar. Jednostavno, puno je lakše onda i podnositi te međusobne momente, procese, zaključke. Puno nam je to lakše. Ok? I na neki način, vrlo je važno isto imati otvoreno srce. Ja uvijek kažem, duhovna borba je ono piece of cake naspram kako ostati prema nekim ljudima otvorenog srca. Jer nas, đavlu možeš reći odstupi, a ovog moraš trpit, podnosit u ljubavi. Ljubav koja se uvijek nada, nikad ne prestaje, sve podnosi, haleluja, i ta je ljubav u meni. Hvala ti, Gospodine, ona je sigurno tu, ako si ti rekao da je tu. Haleluja. Blago nama, je li tako? A to je tako, sve ima neke svoje procese. Jeste mi dobro? Možemo još, ha? Aleluja. Hebrejima 5.12. Kaže, pa trebalo bi doista da nakon toliko vremena već budete učitelji, a ono kaže, treba kogo od vas da ponovo poučava početnička počela kazivanja Božih. Kaže, takvi ste, mlijeka vam treba, a ne tvrde hrane. I to je jako interesantno. Znači, Bog razdvaja pismo na mlijeko riječi i na meso riječi. I mi jako dobro znamo ko jede, ko pije mlijeko. Bebe. Jel' tako? I jako dobro znamo da ako staviš čovjeka na mlijeku cijeli život, da to neće biti dobro. Jel' tako? To jednostavno nije tako zamišljeno. Trebaju ti i drugi nutritijenti, jel tako? Trebaju ti i druge stvari. I treba nama treba meso riječi. Treba nam tvrda hrana. I zato je vjera. Pazite, vjera je duševnom čovjeku apstrakcija. I onda je duševnom čovjeku i duševnim strujama u kršćanstvu je puno lakše reći to je hereza, jer je to njima nemoguće. Jer to je nemoguće ostvariti, ono što riječ Božja govori. Jer tjelesan čovjek nema resursa da bi ostvario nešto za što ti treba sila Božja. Kužimo to. Nama, i zato je nama potrebno ali da bi mi ojačali, da bi taj naš duhovni čovjek ojačao, nama je potrebno meso riječi. Tvrda hrana. Znači onda šta sa tom tvrdom hranom kaže? Ne da ona bude samo informacija, nego treba mi pomiješati sa vjerom. Kako se ona miješa sa vjerom? Ja to primam za sebe. Ja primam tu riječ za sebe. Ja sam blagoslovljen, ja sam Abrahamov sin. Ja sam blagoslovljen, ne prati me muka, blagoslov Boži me obogaćuje, u mom domu je blagoslov i bogatstvo, moja djeca su blagoslovljena, neće od tebe biti ni neplodna ni neplodne. Jednostavno to je ja imam zdravu pamet, Bog mi nije dao duha straha, nego duha trijeznih misli, to su jednostavno, ideš protiv toga, ti djeluješ u drugom duhu ideš, ok? I kaže, tko je god pri mlijeku ne zna ništa o pravednosti jer je nejače. Kaže, a za zrele, znači ako mi želimo postati zreli, kaže, za njih je tvrda hrana. Znači, mi želimo tvrdu hranu, ne samo cuclat mlijekeco i to je to. Ok, jer mlijeko je hrana za duševnost, to ti je ponašanje. Nemoj ovo, nemoj ono. Nemoj ovo, nemoj ono. Ne. Znači, pazite, to umiranje sebi, uz dužno poštovanje, ja ne znam ko šta vjeruje, ali ja to ovako vidim. Isus je samo u jednom mjestu morao umirati sebi. Nije on 100 puta umirao sebi.
On je 100 puta rekao, pod navodnike 100 puta, da me sad neko ne uzima, šta će on sve napraviti? A u tom trenutku je neprijatelj stisnuo njega i napravio mu je takav pritisak. I onda je on tada rekao, ne moja volja, nego tvoja. Znači, on je dokle je neprijatelj došao do njegove volje. Ali on tada šta napravio? Nije popustio toj volji, nego ušao u molitvu. Kaže, ušao tu, kaže, smrtna borba. I kaže, počeo do te mjere da je tijelo čak počelo proizvoditi krv, krvavi znoj. Ali kaže, u tom trenutku došao je anđeo, desio se proboj. I u tom trenutku kad se desio proboj, on kaže, ustanite, idemo. Gotovo, njegova volja je bila slobodna, taj otpor se maknuo. I kaže, vi, mi šta trebamo? Znači, smatramo sebe da smo šta? Mrtvi grehu, a živi Bogu. Znači, ja više nisam, moja nova narav, moj unutarnji čovjek, onaj pravi ja. Više, ja više nisam tvornica grijeha. Ja sam sada tvornica ljubavi. Reci sam sebi, ja sam tvornica ljubavi. Amen. Ja sam tvornica dobrih djela. To je ono pravo tko ti zapravo jesi. Zašto? Bog se osigurao da ti to jesi. Inače bi to spasenje bilo ono. Opet bi sve ovisilo o čovjeku. A Bog je rekao, nećemo više ovaj put tako. Sad ćemo riješiti sve onako kako treba. Okej? Okay? Aleluja. Ta ljubav Božja je u nama. To je ljubav prema istini, ljubav prema Bogu, ljubav prema bližnjim. To je ono, sve vrste ljubavi koje postoje, one su tu u nama. Po Duhu Svetom. Ona je u nama. Ona je u nama. Aleluja. Sad se ja tu raspričam. A nisam došao još do svih. Ok, ajmo dalje. Malo kratko ću samo dotaknuti pravednost. Može? Jel može? Može. Pa ćemo onda, jer pravednost je temelj za vjeru. Znači, ako ja ne vjerujem da sam ja u miru s Bogom, kako ću ja vjerovati da će Bog učiniti ono što ja molim? No, ja ću me stalno osjećati nedostojnosti, krivnje, osude ili ne znam ni ja čega sve ne. Jel tako? I onda ću se šta povući i onda je što kaže, ajde, sveti Ante moli za nas. Lakše mi je naći zastupnika jer ja nisam dostojan. Ja znam svoju izvedbu kršćanstva. Ona nije savršena. Kako ću ja onda takav doći pred svetog Boga? Očekivaću kao Adam kaznu. Pobojak se jer sam go. A šta je očekivao? Kaznu. I zato je taj temelj je pravednost. Temelj je pravednost. Vjera srca postiže pravednost, a priznanje usta spasenje. Kaže, oni koji primaju izobilje milosti i dar pravednosti, znači, oni vladaju u svom životu. To je nama potrebno. Koliko milosti? Prekomjerno, više nego što nam je potrebno. I kad ti to primiš i taj dar, pravednost kao poklon od njega koji ti je dan, on ti je dan, jer on je odlučio učiniti nas pravednima. Znate to? Jer i da on to nije učinio, mi nikad ne bi mogli postati pravedni. Jer kaže, zar da sudac cijelog svijeta ne sudi pravo? Ali sudac cijelog svijeta sudi pravo. I on je pravedno osudio koga? Isusa. Zašto? Jer ga je prije nego što ga je osudio, učinio grijehom. Nije on, Bog bi bio nepravedan da je kaznio pravednog Isusa. Bog je učinio, kao što je ovaj rekao, Ivan Krstelj je rekao nad njim, stavio na njega ruke nad krštenju, rekao mu, znači, evo jaganjca Božje koji odnosi grijeh svijeta. On je na njega stavio, znači, sve grijehe, svih ljudi, svih vremena, sva prokletstva, sve bolesti, sve slabosti, je stavio na jednu osobu. I on je ta savršena žrtva, ta jaganjac Božji. On je to sve uzeo na sebe, apsorbirao i onda na kraju predao duh. I onda kaže da je oslobodio tu silu. Kaže, oče, svršeno je. I on kad je to rekao, jednostavno kaže da se taj zastor, znači ta svetinja nad svetinjama u koju se nije moglo ući samo tako. Ako si ušao, ušao si jer si imao pedigre. Jer si itekako jako dobro znao na pamet šta se sve u Bibliji radi, kako, u koje vrijeme, kojim redoslijedom, na koji način. Ako slučajno nešto zabucaš, ode glava iste sekunde. I to mjesto, svetinja nad svetinjama je bilo mjesto gdje je bila Božja prisutnost. I kad je Isus umro na križu, kad je oslobodio, kad je rekao svršeno je, plaćeno je, namirena su sva Božja potraživanja za pravednost, taj gnjev je, on je apsorbirao i gnjev sav jednostavno. Znači, tad je on oslobodio tu silu, taj život se oslobodio i kaže da je zastor se odozgo prema dole
razdro, rastvorio se i kaže oslobodila se sila da se kaže da je potres. Jednostavno ta sila se oslobodila, zatreslo se sve. Ti, kako bi rekao, pravednici u ono doba po zakonu su, počela su se njihova tijelesa vidjeti. Tamo oni su uskrsnuli. Sila uskrsnuća je bila oslobođena. Haleluja. Haleluja. Kaže, u istinu vam kažem, Ivan 16.7, kaže, bolje je za vas da ja odem, jer ako ja ne odem, branitelj neće doći k vama, ako odem, poslat ću ga k vama. A kad on dođe, pokazat će svijetu što je grijeh, što je pravednost, a što je sud. I sad, da ne bi mi sad tu nešto puno o tome razmišljali, Isus je odmah u daljem tekstu objasnio što je to. Grijeh je što? Što ne vjeruju u mene. Ko ne vjeruje u Isusa, nije rođen na novo i u samom sebi je neprijatelj Boži. Iako Bog kaže više nikom ne uračunava grijeh, jer je sav svijet pomirio u Kristu, ali ti moraš primiti to. Ti moraš primiti to. Tebi je to dano na spolaganje, ali ti to trebaš vjerom primiti. Jer vjera srca postiže pravednost. Ona postiže pravednost. I to je to. Znači, što je grijeh? Puno puta ono, Duh Sveti to osvjedočava, ovo osvjedočavate ovo. Ne. Duh Sveti kaže, on će osvjedočiti svijet. Znači, on svijet osvjedočava o tome u kojem su oni stanju i koji im je izlaz. Znači, da je Isus taj, on je to rješenje. Kaže, grijeh im je to što ne vjeruju u njega. To je njihov promašaj. Ili to je, ako povjeruju, to je pogodak. Jer tada postaju nešto drugo. Kaže, pravednost. Kaže, to što odlazim ka ocu i više me ne vidite. Znači, on je ušao u samo nebo prinoseći koju krv? Vlastitu krv. On je vlastitu krv prinio tamo. I kaže, ostvario nama trajni i vječni otkup. Vječni otkup. I sad jako interesantno. A sud? Kome ide sud? Đavolu ide sud, kaže, a sud što je knez ovog svijeta osuđen, tako je. Znači, sad je sav grijeh pripisan njemu, jer je Isus umro u ekonomiji zakona i on je znači jednostavno umro, ali nije bilo, kaže, na njemu nije bilo krivice, nije bio mane, kaže, usta mu nisu izgovorila laži. Znači, i jednostavno on kaže, ti si moj sin, ideš gore, nema šta, a grijeh je ostao đavolu. I sad ko je osuđen? Kome ide sav sud? Đavlu. I naravno onima koji ostanu pod njegovim utjecajem. Ok? Ali nama to više ne pripada. To je radosna vijest. Nama to, grijeh, pravednost i sud. Jako interesantno. Puno puta ovdje kaže, kako kaže o Duhu Svetom? Kaže, jer ako ja ne odem, ko neće doći? Branitelj. A kako zovu đavla? Tužitelj. Zamisli. Duh Sveti je branitelj, a on je tužitelj. Jako interesantno. Isto je vrlo važno taj dio izgovoriti. Zašto treba izgovoriti? Jer kaže, tvoje će te riječi šta? Opravdati, tvoje će te riječi osuditi. Jako interesantno. Znači, ti trebaš reći se, ja sam pravednost Božja u Kristu Isusu. I kad ne izgleda tako, ja sam pravednost Božja u Kristu Isusu. I to je istina, to je kupelj riječi koja će te očistiti. I tada kaže, oni trebaju, kaže, koji su okupani, samo trebaju noge prati. Znači, šta su noge? Dodirno mjesto sa zemljom, sa tjelesnošću, sa svijetom. I taj dio mi trebamo, znači, u kupelj reći. I sad, da li sam se samo zaprašio, da li sam stao u neku kakicu, kažem, mene, doslovce, ok, ma daj mi mudrosti Bože da ne stanem više u tu istu, barem, jel tako? Pa da ne stanem u istu, daj da u neku drugu, ako sam u kravlju, daj sad devinu balegu, neku drugu daj, ok? Aleluja. Treba mudrosti, ali kažem, znači, mi primamo tu razmjenu. Kao kaže da oni, kaže, kad su ih zmije ujedale u pustinji, šta se desilo? Kaže, Bog im je podigao, Mojsije je podigao, znači, zmiju na štap i kaže, kogod bi pogledao, šta bi? Odmah bi živio. Haleluja. I to je tako jednostavno. Mi kad očima srca vidimo križ i dovršeno djelo križa, to da, što je on napravio. Znači, mi odmah primamo život, iste sekunde. Ti se sam povežeš time i život dođe u tebe. I te više nema nečiste misli, nema više tog htjenja i djelovanja koje taj neprijatelj želi staviti na tebe. Imaš skroz nešto drugo. Imaš želju ugoditi Bogu. Opet slaviš Boga, opet se raduješ, opet pjevaš, opet si
u slobodi, ok? Amen. Riječ Božja, važnost riječi Božje, jako je to interesantno. Znači, evo, pokušat ću to skratiti, lagano ići prema kraju. Znači, važnost riječi Božje. Čak od samog početka, znači u postanku kaže u početku Bog stvori nebo i zemlju. I sad jako interesantno da oni su tu, neko se potrudio i izvukao je van jer mu nije imalo očito logike, malo je umovao. Izvukao je to da je Bog riječju stvorio nebo i zemlju. I kad je, i jako interesantno, mandat koji je Bog dao Adamu i Evi, rekao im je, kaže, plodite se, množite, i onda kaže, napućite zemlju, napunite zemlju. Ali isto je neko izvadio taj dio, riječju, napunite riječju. I mi smo pozvani da mi riječju Božjom napunimo onu domenu u kojoj mi imamo pravo utjecaja. Jer svak ima svoj metron, svak ima svoju, ne znam, prvo samog sebe, svoju obitelj, svoje radno mjesto ili ne znam koji ti već Bog utjecaj dodijeli jednostavno i taj dio trebaš, tamo trebaš širiti tu riječ. I sad, kako znamo da je to istina? Zato što je Ivan, koji je bio Hebrej, u prvom poglavlju kaže u početku bijaše riječ. I riječ bijaše u Boga i riječ bijaše Bog. Jako interesantno. Kaže, ona je bila u Boga. Ona u početku bijaše u Boga, to je malo onako arhaično sad, to sve ko je to već prevodio, kaže, sve je po njoj postalo i sve što je postalo nije bez nje postalo. Jako interesantno. Znači, sve je postalo, znači u početku je bila riječ i Bog je riječju stvorio sve. I to je jedan aspekt ne samo komunikacije riječima, nego stvaranja. Ti u duhu stvaraš, jer i anđeli se pokreću na naše riječi kad izgovaramo Božju riječ. Ako loše govorimo nekom drugom, on se neće na to pokrenuti. Možda će se neki demon pokrenuti na to, ali anđeli se neće na to pokrenuti. I mi trebamo jednostavno izgovarati određene riječi i to postane dio oko nas. I to, ta riječ koja je u tebi, koja se nastanila u tebi, ona jednostavno ti postaneš zona slave. I ta riječ oko tebe stvara jednu, kako bih rekao, ko kupolu, jednu zaštitu i ti si doslovce, te stvari ne mogu doći do tebe. I ti si tada slobodan. Kaže, upoznaćeš istinu, istina će te osloboditi. Ti si zapravo, oko tebe je slava Božja. Kaže, mi smo riječ je tijelom postala i mi smo promatrali njegovu slavu. I kada određena riječ Božja u nama tijelom postane, ona postane dio naše duhovne baštine, mi emitiramo tu slavu Božju. I čak i neko ko možda nema tu riječ i nema tu vjeru, ali ako dođe blizu nas, imat će slobodu. Kao da će doći u drugu atmosferu, u drugo stanje. I imat će priliku mozak mi opet radi. To je to. Ok. Da vidimo di smo. Koliko mi još date? Super, idemo. 10 minuta. Dobro, 10 minuta. Pa ćemo... Pa dokle dođemo, pa bit će neki drugi put nešto drugo, jel' tako? Haleluja. Kaže Jakovljeva 3.2, kaže, ako tko u govoru ne griješi, savršen je čovjek, sposoban zauzdati cijelo svoje tijelo. Kaže, ubacimo li uzde u usta konjima da ih sebi upokorimo i upravljamo cijelim njihovim tijelom? Kaže, evo i lađa. Tolike su i silnih vjetrovi gone. A pazi, neznatno ih kormilo upravlja kamo upravlja kormilarova volja. Jako interesantno, je li tako? Jezik. Kaže, male nud, a tolikim se može ponositi. Kaže, kolika vatra, koliku šumu može zapaliti. Kaže, jezik je vatra. Nepravda među našim udovima. Kaže, kalja cijelo tijelo, te zapaljen od pakla, zapaljuje kotač života. Ali što je jako interesantno, on može biti zapaljen od pakla i on može biti ta zla vatra, ali on može biti zapaljen od neba.
Znamo to. I doćemo do toga kasnije, tamo kad sigurno ćemo doći do toga sad kad sam rekao, znači kaže da Bog, kaže ja stavljam svoje riječi u tvoja usta. I mi kad molimo, ulazimo u Božju prisutnost i molimo u jezicima, slavimo, dolazi nam nešto što se zove rema. Znači Bog u nama rađa određene riječi, to je riječ koja je za tu specifičnu situaciju u kojoj se nalazimo. Da li je to proročka riječ, mudrosti, riječ znanja, određena situacija, kaže i to je točno ta riječ koja je zapaljena, to jest odaslana od neba i ona kaže čini točno ono radi čeg sam ja poslao. Točno ono radi čeg sam ja poslao. To je Izaija 55, ako koga zanima. Jer to je ono što nama treba. Znači, da naša usta idu u Božjem smjeru. Znači, to, kaže, jezik, on te može odvesti tamo ili vamo. I jako je važno paziti da ne dopustiš da neke krive stvari uopće ni da dođu do tebe. Kamo li da postanu dio tebe. Jer, kaže, kleveta je, kaže, ko poslastica koja sjeda na dno utrobe. I onda postane dio tebe. I ti, recimo, čuješ klevetu o nekome. O nečemu, o nekoj misli, o nekoj osobi, o nekoj doktrini. I onda kad ti se sretneš sa tom osobom, ta kleveta ustane u tebi. I ti imaš misao, ni sam ne znaš odakle imaš, ali ti si ju čuo. I ona je u tebi stvorila mišljenje ili ti utvrdu. I ti imaš neko mišljenje o nekomu ili o nečemu, jer je to dio tebe. To je onaj loš dio, ali i na isti takav način. Vjera dolazi od slušanja. I kako je ti čuješ i dopuštaš da ta vjera dođe u tebe, tako u tom momentu, jednostavno kada dođe situacija, kada je ta riječ u tebi pohranjena, ona samo izlazi van, diže se i na tvoja usta ide suprotna riječ. Suprotna riječ od onoga što ti prisilna misao želi nametnuti ili što ti okolnost govori. I to je naš, kako bi rekao, ja bi se usudio reći i zadatak. I to ti je zrelo. Znači, šta će ti govorit? Ti će govorit, name it and claim it, bleb it and grab it. Mislim, ali to je to. Pazi, kako ćeš ti molit ako nisi prvo odlučio za šta ćeš molit? A ako si odlučio molit, kako ćeš molit ako nisi, ako ne vjeruješ da ćeš primiti to što moliš? Pa šta onda moliš? Znači, to su ovi koji nemaju otkriveno, znači, opće razdiobu između starog i novog zavjeta. Znači, razlika između pravednosti po djelima i pravednosti po vjeri. Aleluja. Kaže, njime blagoslivljamo Gospodina i Oca i njime proklinjemo ljude na sliku Božju stvorenu. Kaže, iz istih usta izlazi blagoslov i prokletstvo. Ne smije se, braćo moja, tako događati. Mi ne bi trebali dopuštati da na naša usta izlaze krive stvari. Jer mi imamo enormnu vlast. Mi uopće to ni ne razumijemo koliku vlast mi imamo. Enormnu vlast. Mi moramo jako paziti šta mi izgovaramo, šta govorimo. Znači, nauči se govoriti Božjim jezikom, nauči se govoriti Božju riječ, čak i kad ti ne paše. Ali ta riječ je istina i za tu osobu. Možda je trenutačno ta osoba u svojoj duši, u svojim emocijama, nije baš ugodna. realno. Ali ti je vidi kao taj biser Božji, kao onaj što je imao na efodu, na opličku, što je imao biserje. Ti vidi tu osobu kao biser Božji. I ti izgovaraj, ti si biser, bit će dobro, Bog će se izboriti za tebe, Bog će maknuti to sve od tebe, Bog ima plan za tvoj život, nije gotovo, nije kasno, Bog može. I jednostavno ćeš vidjeti, ta riječ će, koja sadrži silu i sadrži život, ona će jednostavno raščistiti stvari. Ok? Vrlo je to važno, znači kaže da na isti otvor šiklja slatko i gorko. Znači, to je jednostavno, mi trebamo raščistiti naš jezik. Raščistiti naš jezik i biti budni. A ne da ti prvo jezik pomete. 15 minuta meteš i onda šta to govorim? Pa di to ima? Pa mi bi ipak trebali biti malo iznad toga, zar ne? I početi govoriti drugačiju riječ, drugačije stvari. Koliko je to važno, čak kaže Isus tamo u govoru na gori, Matej 6.31, kaže, nemojte dakle zabrinuto govoriti, što ćemo jesti, što ćemo piti, u što ćemo se obući. Znači, nemojte to govoriti. Znači, on kaže, pazi šta govoriš. Nemoj to govoriti, jer ako ćeš to govoriti, ti ćeš samog sebe ispuniti tjeskobom, ispunit ćeš se brigom, ispunit ćeš se očajem, ispunit ćeš se nezadovoljstvom, frustracijom i jednostavno zabetonirat ćeš samog sebe tu. A šta onda trebaš govoriti? Ti trebaš podsjetiti samog sebe.
Ko što kaže ono, tad je bilo, kaže ono, podsjećajte Boga, Jahvu, Boga svoga. Ne trebamo mi podsjećati Boga. Bog zna što je on napravio, on je voljan i spreman, on čeka nas. Nego mi sebe trebamo podsjetiti na ono što je Bog napravio i što je istina Božje riječi. Mi sebe trebamo podsjetiti. Znači, kaže, ne primaj tjeskobnu misao, ali isto tako, ne izgovaraj tjeskobnu misao. Nemoj izgovarati to. Nemoj izgovarati. Čak i kad ti dođe misao, pritisak. Ne znam, ono, bilo šta, vidiš, desilo se, umro mu je ovaj od ovoga i odmah ono. Ne, reci, ne, meni se prikućiti neće. Da deseci tisuća pored mene se razboljevaju od toga, ja se od toga razbolit neću. Ono. Moj Bog će ispuniti svaku moju potrebu raskošno prema bogatstvu svome. Vrlo je važno izgovoriti suprotnu riječ. Ako je to tvoja stvarnost, to nije moja stvarnost, niti će biti moja stvarnost. To je jako važno, jako važno. Aleluja. Koliko još imam? 5 minuta? Apostoli zamoliše gospodina, daj nam više vjere. I on im kaže, nije stvar u tome da vama treba više vjere. Kaže, kad bi imali malo vjere, vi biste rekli ovom dudu, iščupaj se, prebaci se. Zamisli. I to sad našem umu zvuči jako čudno, ali to je Isus rekao. I sad, da li je to parabola? Ja mislim da nije. Jer kaže ovom, rekli ovom, znači to je bilo neko ovo drvo. Rekli bi ovoj planini. Znači ne planinama, ovoj. Znači šta, ono što je u tvom životu, tome reci, sad ćeš se ti posložiti kako ja kažem. Ja ću odlučiti kolika će biti temperatura u ovoj prostoriji. Nećeš ti. Okej. Okay. Ajde, evo, idemo završiti ovo. Kaže, držimo se čvrsto vjere koju ispovjedamo, jer vjeran je onaj koji je obećao. I sad, vrlo važno, znači, ta riječ ispovjedamo, kaže, ista riječ koju govori Bog. Znači, tu držimo se čvrsto homologije. I on je, kaže, da je on veliki svećenik naše homologije. Znači, on potvrđuje ono što mi govorimo, ali samo ono što je jednako kao ono što je on već rekao. Znači, on ti ne može potvrditi kad ti govoriš krivu stvar. Kad ti govoriš krive stvari. On to ne potvrđuje. Znači, on samo potvrđuje kad si ti protočni kanal da slava Božja dotiče određenu situaciju. Ok? Evo, završavamo. Kaže, Jeremija 1.9. Kaže, tada Jahve pruži ruku, dotače se mojih usta i reče, evo, u usta tvoja stavljam riječi svoje. Znači, on stavlja u naša usta njegove riječi. To je čak i u molitvi, to je čak kad ga slavimo, kad njemu govorimo. Znači, tada on stavlja njegove riječi u naša usta. One se rađaju u našem duhu, one ti samo dolaze. Samo dolaze. Okay? I kaže, gle, postavljam te danas nad narode i kraljevstva, da istrebljuješ i rušiš, da zatireš i ništiš, da gradiš i sadiš. I sad, možda ti nećeš biti nad narodima i kraljevstvima, možda i hoćeš, ja ne znam. Ali ti znaj koja je tvoja mjera utjecaja. I u toj mjeri utjecaja koju ti imaš, ti si pozvan da istrebljuješ i rušiš, da zatireš i ništiš, i da gradiš i sadiš. Znači, sve što vidiš da Bog nije rekao i da ne treba biti u tvom životu ili u životu tvoje obitelji ili, ne znam, u ovoj crkvi, ti to pozvan si da to istrijebiš, da rušiš, da zatireš i da uništiš. I nakon toga da izgradiš i da zasadiš Božje stvari koje trebaju biti. Kako? Kaže jednostavno, to je ovaj, kaže, tim riječima koje on stavlja u naša usta. Ok? I sad pazite ovo, kaže, dođe mi riječ Jahvina, što vidiš, Jeremija? A on kaže, vidim granu bademovu. I on mu, tada mi Jahve reče, dobro vidiš, jer ja bdijem nad svojim riječima da ih... On bdije nad riječima da ih ispuni. Jako interesantno je, znači, kad su se oni pobunili protiv Mojsija, kaže, kad su stavili, znači, one štapove, i onda kaže da je štap Aronov iz doma Levijeva je propupao, potirala mladica, procvjetao svijet i sazreli bademi. Znači, o čem se tu radi zapravo? Radi se o tome da nešto što nije u sebi više trebalo imati života, desio se Božji život. Desio se Božji život. I Bog bdije nad onim što je on izgovorio na tvoja usta. Amen. Amen.
Aleluja, hvala ti Isuse za ovu riječ. Ja je oslobađam, Gospodine, nek ona postane duhovna baština ove zajednice, duhovna baština svakoga ovdje među nama, svakoga ko gleda i sluša, Oče, u Isusovo ime. Mi želimo izgovarati tvoju riječ, ti si veliki svećenik naše homologije, mi govorimo jednako kao i ti, iščupaj iz naših srca svo kamenje, svo trnje, sve što priječi, sva kriva shvaćanja, sva kriva iskustva, svu bezbožnost iščupaj iz nas, Gospodine. Svaki put kad nismo uračunavali te tebe i tvoju silu, tvoju voljnost, makni to od nas, Gospodine. Želimo te uračunavati u svako područje našeg života. Dopuštamo ti, Gospodine, po milosti stavi u nas tu vruću čežnju za darovima duha, tu vruću čežnju za tvojim kraljevstvom, da vidimo pokret tvog duha danas u ovo vrijeme, ne samo kad je Alan Vincent bio, nego danas u ovo vrijeme želimo vidjeti pokret tvog duha sada. I hvala ti da nam ti dopuštaš, Oče, da jednostavno mi sudjelujemo u tome, a mi tebi dopuštamo da nas ti ugradiš u zajednicu, da makneš od nas sve što smeta, Gospodine, sve što priječi, sve te viškove, sva ta kriva shvaćanja, sve te krive zaključke, sve ta kriva očekivanja, Gospodine, tu nerealnost, Gospodine, makni to od nas. Mi želimo zajedno s tobom graditi, Oče, u Isusovo ime, gradi tvoje stvari, Božje stvari, da stvari ostanu u imenu Isusa Krista. Hvala ti, Oče. Hvala ti, Oče.